25. dan priprave na posvetu Isusu Kristu po Mariji. Marijino pouzdanje. Božja riječ kaže: nada nikada ne postiđuje. To je krepost koja je blisko povezana s Duhom Svetim. Katekizam govori da krepost nade ili pouzdanja nije oslanjanje na sebe ili na svoje vlastite sile, nego na pomoć milosti Duha Svetoga. Sada zamislimo kako je velika bila Marijina nada. Ako je nada oslanjanje na pomoć Duha Svetoga, a Marija je zaručnica Duha Svetoga, onda je njezino pouzdanje u Boga bilo potpuno i savršeno. Iz toga možemo zaključiti kako će našim predanjem Isusu po Mariji, Marija u nama ojačati krepost nade i život po Duhu Svetom. Sveti Ljudevit Marijino pouzdanje predstavlja kao temeljnu krepost njezina unutarnjeg života. A to je život potpunog povjerenja u Boga, posebno u neizvjesnim vremenima. Što trebamo naučiti od Marije? U svome srcu stalno trebamo biti u povjerenju u Oca Nebeskog, u pouzdanju Isusa Krista, u pouzdanju u snagu Duha Svetoga, pouzdanje u Marijin moćni zagovor. Dakle, sami u svome srcu moramo sebe ohrabrivati krepošću pouzdanja. Ne prepuštati se tjeskobama, nepotrebnim žalostima, jer to je sve neprijateljstvo nasuprot nadi. Nada je krepost koja pobjeđuje. Razmislimo sada o nekim primjerima iz Marijina života. Na primjer, u vrijeme visoke trudnoće i iščekivanja poroda, u takvom stanju ona mora poći na dalek put u Betlehem, ali ona to prihvaća sa strpljivošću i savršeno se pouzdaje u Boga da će sve biti dobro. Također, odbijanje u Betlehemu nije joj oduzelo nadu da će sve biti dobro, to jest da je sve u Božjim rukama i da će se izvršiti njegova sveta volja. Zatim, kada je Marija stajala podno križa svoga sina, nada joj se nije ugasila. I kada je tijelo njezina sina bilo položeno u grob, svi su tada izgubili nadu osim Marije. Jedino se u njezinom srcu nada nije ugasila. Naime, čvrsto je vjerovala: uskrsnut će Isus, vratit će se. Sveti Ljudevit kaže otprilike ovako: nikada nije bilo niti će biti stvorenje koje bi imalo veću vjeru i pouzdanje u Boga od presvete djevice Marije. Zato opet dolazimo do zaključka: što je veće naše ujedinjavanje s Marijom, to će više rasti naša nada, naše pouzdanje. I to pouzdanje ne samo u nju, nego iznad svega pouzdanje u Boga. Pouzdajemo se s njom zajedno u Boga svemogućega. Nada je svjesno iščekivanje dobra. Ona je suprotna tjeskobi i zabrinutosti. To je ono kada ne znamo kako će nešto biti, ali imamo pouzdanje u Boga da će biti dobro. Zato život nam je puno lakši i plodonosniji kada smo s Marijom, jer nada u nama raste. Marija je naša majka i utočište onima koji su izgubili nadu, jer je njezina nada velika, čista i uvijek sigurna. Zato uz nju obnavlja se i raste i naša nada. Kada se poput djece predajemo njoj, doživljavamo unutarnji mir i sigurnost, jer nas ona uči da se ne oslanjamo na sebe, nego na Boga. Ona nas uči da ništa nije sigurno i ništa nije u našim rukama dok smo na ovome svijetu, a sve je sigurno kada smo predani njoj i njezinu sinu. Tada je sve u Božjim rukama. Naše pouzdanje u Boga je kao neko novo stvaranje. Ne znamo što će sve biti, što se ima dogoditi, ali kao vjernici, ako se uzdamo u Boga i u njegovu dobrotu, znamo da će biti sve dobro. Zato što je Bog dobar, on je sama dobrota i sve će okrenuti na dobro onima koji se u njega uzdaju. Osim toga, ako se pouzdajemo, u teškim trenucima znamo da nećemo biti ostavljeni, niti prepušteni sami sebi. Jer Marija kao naša majka
brine se za nas, za svoju djecu, ako smo se njoj predali. Stoga učimo se od nje biti vođeni ne osjećajima, nego čvrstim pouzdanjem u nju i Boga koji nas ljubi. Sada zamislimo kada s Marijinom vjerom i nadom dolazimo pred presveti oltarski sakrament. Klanjamo se našem Gospodinu, blagujemo njegovo presveto tijelo. Tada s pravom od Boga možemo očekivati da će nas pohoditi svojim velikim milostima. Postavimo sebi neka pitanja. U što i u koga najčešće polažem svoje pouzdanje? Kada se suočavam s problemima, idem li najprije Bogu ili tražim oslonac u sebi ili nečemu drugome? Vjerujem li iskreno da Bog vodi moj život i onda kada ne razumijem što se događa? Izmolimo sada molitvu od svetog Ljudevita. Molitva Duhu Svetomu za pobožnost njegovoj zaručnici. O duše sveti, udijeli mi svoje milosti. Zasadi, zalijevaj i uzgajaj u mojoj duši ljubeznu Mariju. To istinsko drvo života, da raste, cvjeta i donese obilne plodove. O duše sveti, udijeli mi veliku pobožnost i veliku naklonost prema Mariji, svojoj božanskoj zaručnici. Daj da nađem veliku pomoć u njezinom majčinskom krilu i neprestano utočište u njezinom milosrđu. Da po njoj oblikuješ u meni Isusa Krista, velikog i moćnog, do punine njegove savršene dobi. Amen. Molimo litanije blažene Djevice Marije. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Marijo, moli za nas. Sveta Bogorodice, moli za nas. Sveta Djevo Djevica, moli za nas. Majko Kristova, moli za nas. Majko Crkve, moli za nas. Majko Božje milosti, moli za nas. Majko prebistra, moli za nas. Majko prečista, moli za nas. Majko neoskvrnjena, moli za nas. Majko nepovrijeđena, moli za nas. Majko ljubezna, moli za nas. Majko divna, moli za nas. Majko dobrog savjeta, moli za nas. Majko stvoriteljeva, moli za nas. Majko spasiteljeva, moli za nas. Djevice premudra, moli za nas. Djevice časna, moli za nas. Djevice hvale dostojna, moli za nas. Djevice moguća, moli za nas. Djevice milostiva, moli za nas. Djevice vjerna, moli za nas. Ogledalo pravde, moli za nas. Prijestolje mudrosti, moli za nas. Uzroče naše radosti, moli za nas. Posudo duhovna, moli za nas. Posudo poštovana, moli za nas. Posudo uzorna pobožnosti, moli za nas. Ružo otajstvena, moli za nas. Tornju Davidov, moli za nas. Tornju bjelokosni, moli za nas. Kućo zlatna, moli za nas. Škrinjo zavjetna, moli za nas. Vrata nebeska, moli za nas. Zvijezdo jutarnja, moli za nas. Zdravlje bolesnih, moli za nas. Utočište grešnika, moli za nas. Utjeho žalosnih, moli za nas. Pomoćnice kršćana, moli za nas. Kraljice anđela, moli za nas. Kraljice patrijarha, moli za nas. Kraljice proroka, moli za nas. Kraljice apostola, moli za nas. Kraljice mučenika, moli za nas. Kraljice ispovjedalaca, moli za nas. Kraljice djevica, moli za nas. Kraljice sviju svetih, moli za nas. Kraljice bez grijeha istočnoga začeta, moli za nas. Kraljice na nebo uznesena,
moli za nas. Kraljice svete krunice, moli za nas. Kraljice obitelji, moli za nas. Kraljice mira, moli za nas. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Moli za nas, sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Dopusti nama, slugama svojim, molimo, Gospodine Bože, da se neprestano radujemo duševnom i tjelesnom zdravlju i da se slavnim zagovorom blažene Marije Vazda Djevice izbavimo od sadašnje žalosti i naužijemo vječne radosti po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Zdravo zvijezdo mora, Majko Božja nježna, Vazda djevičanska, dveri rajske zdravo. Ti što začu pozdrav s usta Gabriela, mirom nas ukrijepi, mijenjaj ime Evi. Skrivca lance skini, slijepu daj da vidi, tjeraj naše jade, sve isprosi dare. Majkom se pokaži, molbe nam prikaži, onom rad nas što je posto dijete tvoje. Djevo osobita, smjerna ko ni jedna, grijehu ti nas otmi, smjerne čiste tvori. Daj nam sveto živjet, sigurno putovat, uz Isusa vijekom radovat se s tobom. Slava Bogu Otcu, višnjem Kristu dika, koji Duhu Svetom isti poklon trima. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.